Evo, nalazimo se na Perunfestu, uspjeli smo ga postaviti, vrijeme nas služi, najbolje da dođete i osjetite atmosferu, izložbe, predavaone, različiti programi, glazbeni i imamo puno dobrih predstava ove godine. Evo, ja sam Zdenko Bašić, umjetnički direktor festivala. Ja, Anja, pjesma. Ajde blizu meni. Margita, da mi drži kartončić ovako. Eto, da drži. O, gle, ovo je čarobno drvo. Ove slike na slikama. Ovo mi pomoć. Ti si triggerom. Da! Gle! Ja jedem malu djecu. Svaki dan. E, ovi iz ministarstva magije će ne ubiš. Oduzela sam im posao, bravo. Sad, odabrajte onaj kolut, znači omotaš. No.